Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Iako proizvodnja domaćeg vina raste, i dalje prevladava ono iz uvoza. Najviše se uvoze ona jeftina po cijeni od 10 kuna po litri. Što se potrošnje tiče, Hrvatska je u europskom prosjeku, odnosno potrošnja je oko 25 litara po stanovniku na godinu. Problem domaćih vinara je što imaju rascjepkane posjede i male količine koje se najčešće izvoze. Nužna je modernizacija proizvodnje, ali i veća kontrola označavanja i kvalitete vina. Više o tome govorimo u emisiji. I ovo su naše priče. Imate li pravo na povrat uplaćenog novca za komunalne doprinose ako ste smanjili kvadraturu nekretnine? Trebaju li suvlasnici stanove koje im je dodijelila država sami obnavljati? Korona kriza mnogima je poremetila planove. Neki su morali odustati od gradnje obiteljske kuće ili nadogradnje, no promjene plana gradnje ne priznaju jedinice lokalne samouprave. Iznos koji uplatite za komunalni doprinos pri dobivanju građevinske dozvole, gradovi i općine ne vraćaju ako ste se odlučili za izmjenu plana gradnje. Taj problem s kojima se susreću i građani i investitori završio je i na Ustavnom sudu. Davor Malus izgradio je obiteljsku kuću. Iako je prvotno planirao graditi veći objekt, od toga je odustao. Zato je od Grada Zagreba zatražio da mu za dio projekta koji nije realiziran vrati dio uredno plaćenog komunalnog doprinosa. I nakon godinu dana sam dobio odgovor od Grada Zagreba da oni neće isplatiti taj iznos skroz dok Ustavni sud ne donese odluku o zahtjevu o ocjeni ustavnosti istog tog članka Zakona o komunalnom gospodarstvu. Inače, komunalni doprinos plaća se nakon dobivanja građevinske dozvole, a prije početka gradnje objekta. No, iako je Davor sve promjene potvrdio i dokumentima, preplaćeni iznos neće tako skoro dobiti, jer Ustavni sud nema rok u kojem treba odgovoriti. Po savjetima pravnika dobio sam savjet da, odnosno mišljenje, da će svaki sudac koji bi, kada bih pokrenuo privatnu tužbu protiv grada, stavio bi predmet na čekanje do odluke Ustavnog suda. U Zakonu o komunalnom gospodarstvu, članku 87, na koji se Davor poziva, a koji govori o izmjenama građevinske dozvole, stoji: obračunat će se komunalni doprinos prema izmijenjenim podacima i odrediti plaćanje, odnosno povrat razlike komunalnog doprinosa. Iako u zakonu sve jasno piše, Davora iznenađuje što taj stavak različito čitaju dvije institucije, jer uz komunalni, pri gradnji kuće i dobivanju građevinske dozvole, plaća se i vodni doprinos. Koji je više struko manji od komunalnog, dakle to se plaća Hrvatskim vodama, jel? I tamo sam prošao isti postupak, isto su tvrdili da je po izmjenoj dozvoli manji obujam, podnio sam zahtjev i vraćen mi je preplaćen novac na moj račun vrlo brzo. Ono što teško shvaćam da jedna državna institucija poštuje zakon, dok druga, dobro, radi se o jedinici lokalne samouprave do duše, a druga jedinica ne poštuje zakon koji je važeći na snazi. Ovakav postupak Grada Zagreba, koji će umjesto povrata preplaćenog iznosa sada tražiti ocjenu ustavnosti, osuđuje i vještakinja za procjenu nekretnina. Ne može se platiti nešto što nije konzumirano. Znači, ako je on platio veću kubaturu od one koju je izveo u naravi, pa stvar je svake normalne države da to pitanje riješi svome građanu, a ne da on plati zrak, dakle volumen, koji uopće neće koristiti u prostoru. I ona je na vlastitoj koži osjetila koliko je Grad Zagreb, kaže, bezobziran prema građanima. Planirala je nadogradnju, te je nakon odobrenja trebala platiti čak 10.000 eura komunalnog doprinosa. Izabrala je plaćanje na rate, no od nadogradnje odustala, pa doprinos nije ni platila. Mi smo samo preko ljeta, moj račun je bio ovršen i ja sam bila u šoku, nisam znala šta ja to nisam platila, jer sam jako redovni platiša što se tiče komunalija, odnosno režija. I kada smo otišli u FINU, imali smo šta vidjeti. Ovršili su nas za buduće obroke, za sve, za kompletan doprinos. Sve je završilo na sudu, ali ne na zagrebačkom, nego na požeškom. Ondje je trebala dokazati da dogradnja nije ostvarena. Dakle, nakon dvije godine, ako vi niste zatražili produženje te građevinske dozvole, vi tada imate pravo na povrat, ali bez kamata. Dok vam država naplaćuje kamate za vrijeme ako kasnite ili bilo šta,
da se dogodi da niste platili, tu nema oprosta od kamate. Time kako se provode zakonske odredbe nisu zadovoljni ni veliki investitori. Po meni je prereguliranost svega što mi susrećemo se u gradnji prevelika. To koči sve. Vi imate recimo činovnike gradske ili državne i ljudi bi radili, ali to je takva košnica da ni oni sami ne mogu uraditi ono što bi trebali raditi. Dakle, jednostavno zadovoljavajući ovaj ili onaj propis. Sustav bi se mogao učiniti pravednijim malim izmjenama. Ono kako bi trebalo biti, da zakon jednostavno uvjetuje početak gradnje sa plaćanjem doprinosa. Dakle, nevažno jeste li dobili građevinsku dozvolu, jer vi možete imati građevinsku dozvolu i legalno nikada ne odlučiti graditi. I zbog toga ne smijete biti na kraju dužni državi jer nikad niste gradili. O ovoj temi iz grada Zagreba, u čiji se proračun uplaćuje komunalni doprinos, nitko nije želio razgovarati. Iz Ministarstva graditeljstva oglasili su se priopćenjem. Obveznik komunalnog doprinosa, odnosno investitor, u navedenom slučaju nema pravo na kamatu od dana uplate komunalnog doprinosa do dana određenog rješenjem za povrat doprinosa. Od Ustavnog suda doznajemo da je rješavanje ovog predmeta u tijeku, te da nije moguće predvidjeti kada će donijeti odluku. Smatram da sam potpuno u pravu ako sam nekom platio iznos, a treba biti manji, da mi se taj iznos i vrati. Jer u obratnom slučaju, kada gradite objekt koji je veći, dužni ste platiti razliku u odnosu na prijašnju dozvolu. Pa isto tako smatram da je pošteno i vratiti novac ako ste preplatili. I u ovom slučaju pokazalo se da oni koji pišu zakone više misle na one koji ubiru prihode, a manje na one koji različite naknade moraju platiti. U studiju pozdravljam Žarka Željka, stalnog sudskog vještaka za graditeljstvo i procjene nekretnina. Dobrodošli. Dobar dan. Vidjeli smo ovaj slučaj. Je li ovo slučaj za Ustavni sud? Pa nisam pravni stručnjak da bi to komentirao, ali smatram da čovjek ima apsolutno pravo tražiti povrat nečega što nije konzumirao, odnosno konzumirao u manjem obimu, volumenu i traži razliku. Mislim da bi bio dobar put da krene sa tužbom na Ministarstvo graditeljstva kao drugi stupanj i vjerojatno će tu dobiti pozitivan odgovor. Po vama zakon o komunalnim doprinosima je dobar ili ga treba mijenjati? Različite općine, različiti gradovi imaju različitu tarifu i to je za sada tako. Mislim da on, bez obzira na sve, nije previsok, jer on u cijeloj nekakvoj vrijednosti nekretnine sudjeluje sa nekoliko posto, a to su neki prihodi koje lokalne jedinice im trebaju i one koriste za upravo za razvoj infrastrukture i komunalne opremljenosti. Koliko često dolazi do izmjene tih planova za gradnju kad govorimo i o privatnim osobama, ali i o velikim investitorima? Možemo li reći da je to slučajnost ili? Pa nije. Sigurno ima nekoliko postotaka gdje ljudi izmijene projekt ili ga povećaju ili ga smanje ili zbog financijskih razloga čak i odustanu. Naravno, ako su platili unaprijed komunalnu ili vodnu naknadu, da je onda to problem ako moraju dugo čekati na povrat. Mnogi su najavljivali da će tržište nekretnina stagnirati, da će cijene padati. Dogodilo se nešto sasvim suprotno, cijene divljaju. Koliko je, kad kupimo oglas i pogledamo cijene nekretnina, koliko je ona precijenjena? Kako znati odrediti realnu cijenu? Kako se znati nositi i dogovarati i pregovarati? Da. Gledajte, tržišna cijena je uvijek promjenjiva i uvijek ovisi o raspoloženju kupaca i o ponudi i potražnji. Znači, ako mi imamo raspoložene kupce koji žele dati toliki iznos, cijene rastu. Očito smo sada u nekakvoj fazi kada cijene nekretnina još uvijek rastu, bez obzira na COVID, bez obzira na potres koji je zadesio i Zagreb i Baniju, ali očito su tu bili neki okidači gdje su ljudi krenuli u kupnju nove kvalitetne nekretnine i čime veća potražnja, cijene rastu više. Ne možemo reći da li je nekretnina precijenjena ili nije. Ona se sastoji od cijene troškova gradnje, zemljišta, komunalnih doprinosa i ostalih posrednih troškova
i od nekakvog dobiti prihode investitora. Da li će on biti veći ili manji, ovisi upravo u tom vremenskom razdoblju u kojem nekretnina se prodaje. I za kraj, uvijek vječito pitanje i dilema oni koji evo traže nekretninu, graditi samu, pustiti se u tako nešto pa evo naletiti na problem ili ipak se odlučiti za kupnju neke nekretnine koju je gradio neki investitor? Pa tu je dilema koliko čovjek ima organizacijskih sposobnosti. Naravno, ako gradi sam, neće graditi sam sa lopatom i mješalicom, nego će uzeti nekog manjeg izvođača ili nekoliko njih, pa će tu nešto ušparati na tom dijelu koliko taj neki veći izvođač ima nekakvi svoj profit. Međutim, taj veći izvođač ima organizacijske sposobnosti, on će dobiti neke materijale jeftinije, brže će kvalitetnije sagraditi, ima mogućnost da već ima tipske projekte. Znači, svaki kupac plaća tu jednu razliku kvalitete i znanja investitora. Hvala vam što ste bili gost Potrošačkog koda. Hvala vama na pozivu. Zime su u Lici duge i hladne. Vatra se loži i po 9 mjeseci. Ako se tomu doda loše energetsko stanje zgrada koje su u derutnom stanju, troškovi grijanja previsoki su. Država je dio stanova donirala korisnicima, no većina nekretnina vapi za obnovom. Stanari nemaju novca za renoviranje zgrada, pa svi očekuju pomoć države. Svi su oduševljeno prihvatili rješenje svog stambenog statusa, a onda je uslijedio hladan tuš. Osjećaju se izigranim od države koja im je 2010. besplatno dodijelila stanove. Što mi je dala? Ruševne. Dala mi je samo ruševne koje sam uložio preko 120.000 kuna i još nisam ga dovršio. E to mi je dalo. A odgovornost za sebe su dali na nas. I problem je održavanje tih stambenih zgrada zato što to moraju doprinositi održavanju svi vlasnici, odnosno suvlasnici, među kojima je država samo suvlasnik. Dobivši stan od države mislili su napokon, no problemi su se samo gomilali. Krov je katastrofa, ne smiješ popet se na njega, ni čist dimljak, ni izaći da nešto popraviš gore kad je to staro popucalene ploče sve, em što su kancerogene. Riskiramo život, gledamo svaki dan kad će ta greda pasti, ne da bože većeg snijega, sve je propade, sve je strunulo. Sad isto riskiramo život, ovdje vam pokažemo u kakvim uvjetima mi živimo. Krovište u raspadu, mrtvi golubovi na tavanu, plijesan po zidovima. I što sada, pita se obitelj Orešković. Kako malu djecu odgojiti uz plijesan koja je opasna za zdravlje? Ostati ili poput većine njihovih prijatelja odustati? Što je ovo dole? Kiša. A je to opasno? Da. Zašto? Zato je tu padla kiša, ne odi se blisati. Dosta mrtvih golubova. Ja sam pokušao nedavno čistiti, ali ne možeš od dosta izmeta zbog plinova. Ja došao u usta, nije bilo dobro, počeo se vrt u glavi. Mi smo razočarani. Zato što smo velike novce uložili, a ovo sve što vidite nastalo je u nekih roku mjesec dana, a mi smo se mučili za to 5 godina da bi mogli ovo ostvariti, da bi taj stan mogli izrediti. Nisu svi u istom statusu, bode očita nejednakost u dodjeli stanova. Druge zgrade su obnavljane i dodijeljene stanovi, sad isto status imam ja i taj što je dobio novi stan obnoviti. Grad Gospić i općina Odmjena spremni su pomoći, no po slovu zakona, vlasnici, odnosno sami stanari putem pričuje bi trebali namaknuti novce te ukloniti sve nedostatke na zgradi. I zato je moj apel da se definitivno poduzme korak u bilo kojem obliku dok nije došlo do puno, puno veće tragedije. Mi sad imamo na razini naše općine 9 zgrada gdje smo u dogovoru sa Uredom za stambeno zbrinjavanje da bi se išlo u obnovu. Naravno, kad se potpiše europski projekt, odnosno da vlada odobri u tom smjeru obnavljanje i ovih ostalih zgrada na Udbini. Mi smo identificirali od Iloka do iza Gračaca otprilike preko 400 zgrada koje su više manje takvom stanju da su potrebni ozbiljni zahvati građevinski. Iris, koja je ljepša kuća? Tvoja ili ova gdje živiš? Moja. Zašto? Pa zato mi je super lijepa, dobila sam slođe dana. A je li tvoja kućica ima točkice? Ne. Je li ti vola tvoja kućica ima točkice? Ne. Stanari su pisali ministrima te se iskreno nadaju da će vlada pronaći sredstva za obnovu ruševnih zgrada na kojima su vidljiva oštećenja još od domovinskog rata.
Osim na Banovini, uzastopni potresi uzrokovali su materijalnu štetu i na stambenim i gospodarskim objektima na području Lepoglave, Varaždinskih Toplica i Bednje. Šteta se procjenjuje na gotovo 19 milijuna kuna. Mještani su u strahu jer osim potresa prijete im i klizišta. Kameničko Podgorje nalazi se na krajnjem zapadu Varaždinske županije i kad mještanin primjerice želi autobusom u 30 km udaljen Varaždin, karta ga stoji pravo malo bogatstvo. 52 kune u jednom smjeru, 52 druge u drugom smjeru. Ovo mlado kada je bilo ovdje otišlo van, ovi stari nemaju nikakvih prihoda, otkud? A ovi koji su ostali, svjedoči nam gospodin Galić, strepe hoće li im dom otklizati u jarak. Evo, vidite, to je krenulo klizište i ta kuća je cijela puknula, vidite koliko visi, za pol metra visi. I ima još tu tam isto takvih objekata. I nije samo Kameničko Podgorje kritično, tu su Višnjica, Lepoglava. Nedavni potres dodatno je aktivirao klizanje tla. Kada je bilo ovaj potres, baš je čovjek me je zval i rekao da mu se malo drmalo. Znači 100% se još nekaj dogodilo. I to je, gledajte, to je tako područje trusno, ne? Vidite ovaj asfalt, to je sve ispucano, vreće dole. Pa se ljudi boje živjeti na ovome području jer ne znaju kada će otklizati. Gotovo svaki potres koji se osjeća proteklih dana, kod ovih ljudi ledi krv u žilama. To je bilo toliko jako, toliko ljuljanja i svega da se ono fest osjetilo. I mislim da i dio svega ovoga je posljedica tog potresa. A da nedavno nije sanirano ovo klizište, Marija Ribić je uvjerena da bi ljudi i imovina u Gorici stradali. Moglo se dogoditi da cijeli taj dio, ta ulica Gorica, se spusti prema dolje, a u tom donjem dijelu je isto ulica, isto zove se Gorica, sam i gornji i donji dio. Tu ima jako puno kuća već uređenih, tu žive ljudi i to bi jednostavno bi se bilo s tim potresom pogotovo sve srušilo. A šteta od potresa i klizišta procjenjuje se na desetke milijuna kuna. Lepoglava s proračunom od 20 milijuna ne može sve sama sanirati. Ono što za klizišta mogu reći, nažalost, to su velike investicije, ulaganje u nešto što ne stvarate ništa novo, nego imate postojeće koje vam se onda devastira i morate opet u to ulagati i da, zato nam treba i pomoć. Odnos lokalne i državne vlasti prema ovom području najbolje ilustrira ova županijska cesta puna rupa. Stoga ne čudi da mladi bježe daleko od ovih problema, a staračka se kućanstva gase. Ovo je, kaj da vam velim, lijepi kraj, ali jadni kraj. Vidite kakve imamo ceste, stalno imamo ta klizišta i 10 godina se to već sanira i nisi ne mre napraviti. Ne mre ni autobus, deca. Autobus bi trebalo tam iti, po njih teško ide. A zime nemamo kaj razgovarati uopšte tu da ide. A dolaze novi lokalni izbori i nova obećanja. Unatoč višestoljetnom uvjerenju da je vino lijek, a u modernije doba i prehrambeni proizvod, mnogima je ono samo sredstvo za uživanje. Čaša crnog vina na dan, upozoravaju stručnjaci, ne mora biti nužna jer polifenolima osim vina obiluju i mnoge vrste voća i povrća. Kakvo vino pijemo i zašto ga žene i muškarci različito doživljavaju, pokazalo je prvo istraživanje sociodemografskih obilježja hrvatskih proizvođača i potrošača vina. Iza ove kapljice je 20 godina rada, truda i tradicije, koju je u vinogradima Plešivice nakon djeda oca nastavio i sin Franjo. Vinariju je preuzeo sa samo 20 godina. Obično se vele da u svijetu vinar ima 35 berbi za sebe, da je to kao neki vijek vinara koji napravio. S godinama proizvodnja vina u ovom podrumu raste. Novo vino najčešće završi u izvozu, jer kupovna moć stanovništva Hrvatskoj još je na niskim granama, a mnogi prikupnji ne gledaju na buke vina, već na cijenu. Moje neko mišljenje je da je 70% vas privuče ambalaža, etiketa, vizual te boce, urednost boce prije svega isto. Da li je etiketa malo ukošena, zalijepljena? Mora biti sve to kako treba. Jel? Mi evo, imamo isključivo, prije nego što boca ide na etiketiranje, imamo pranje, tehničko pranje boce izvana. Jel? Da to izgleda kako treba na polici. Jel?
Prvo istraživanje sociodemografskih i individualnih obilježja hrvatskih proizvođača i potrošača vina pokazalo je da je uravnotežen odnos cijene i kvalitete ključan pri odabiru vina za 34% ispitanika. 60% njih ne želi potrošiti novac na dobro vino, što znači da cijena mora biti sukladna osobnosti i svojstvima vina. Nije problem više odnos kvalitete i cijene, jer ona je prepoznatljiva da je kvaliteta izuzetno u pozitivnom trendu rasta, da je cijena to prati, ali da je još uvijek u komunikaciji vinska etiketa i porijeklo regije primarni faktor u ovom trenutku za donošenje odluke o kupnji. Prosječna kupovna moć stanovništva u Republici Hrvatskoj nije na nekoj zavidnoj razini. I u takvim okolnostima sasvim je normalno i očekivati i suočiti se sa situacijom i činjenicom da veći dio potrošača traži cjenovno nižu kategoriju. S druge strane, ponovit ću, imamo izuzetnu kakvoću, ali isto tako imamo jedan dio, odnosno određenu količinu vina domaće proizvodnje, čije su cijene u odnosu na cijene drugih zemalja Europe i svijeta prilično visoke i kao takve su i nedostupne jednom velikom, odnosno znatnom dijelu potrošača u Republici Hrvatskoj. Hrvatska je na vinskoj karti podijeljena na 4 regije. Dalmacija, Slavonija i Hrvatsko Podunavlje, Središnja bregovita Hrvatska te Kvarner i Istra. Unatoč rastu broja proizvođača, kao i sve bolje kvaliteti, produktivnost je još niska. Mi smo u principu niša butik proizvodnje vina. Ono što nikako ne smijemo prešutjeti je dakle da proteklih desetak ili više godina bilježimo kontinuirani, ne nagli, ali kontinuirani pad ukupnih površina vinograda i sad smo negdje na oko 18.000 hektara. S te razine produkcija ukupna vina u Republici Hrvatskoj nije dostatna za vlastitu proizvodnju i naravno na tržištu se onda pojavljuju i vina iz drugih zemalja Europske unije, iz drugih zemalja diljem svijeta i naravno iz, što bi rekli, trećih zemalja iz našeg okruženja. 87% vinara ne namjerava odustati od proizvodnje vina unatoč mnogim problemima, primjerice nedostatka sirovine. Čim se uspostavi promet grožđa, to znači da ćemo znati onda da stvarno je vino sa položaja tog i toga, kako je deklarirano, a da nije nastalo iz neke potpuno druge regije, pa bit ću slobodan ponekad iz neke druge države. Većina sudionika ankete vino pije više puta tjedno, a čak petina svakodnevno. I u pogledu učestalosti konzumacije postoje znatne spolne razlike. Žene više preferiraju crna vina, muškarci bijela. Žene više preferiraju pjenušce i rozevina, što je vjerojatno uzrokovano punoćom okusa i percepcijom, odnosno pa percepcijom da je bijelo vino možda kiselije, premda to često puta i nije tako. Konzumacija vina prema istraživanju više je emocionalna nego racionalna. Doživlja je sigurno znatno utječe na naklonost potrošača. 62% ispitanika ne može zamisliti svečane trenutke bez vina. Gotovo isto toliko ih misli da vino popravlja raspoloženje i smanjuje napetost. Visoko je prisutna, ponavljam, snažno izražena motivacija kod proizvođača, snažno izražen natjecateljski duh, potreba da se dokaže među konkurentima i ustrajnost da se u biti svojoj obitelji, odnosno mlađim generacijama, nešto ostavi od tog nasljeđa. Proizvođači bi prema istraživanju trebali više ulagati u vlastitu prepoznatljivost, jer zatim postoji potreba kod domaćih potrošača. Poštovani gledatelji, budite uz potrošački kod iduće subote. Hvala vam što ste bili s nama. Do idućeg susreta. Doviđenja.